Zapitajte se, analizirate li doista što se događa s klimom? Ili dopuštate drugima da određuju kako vi percepirate te informacije? Nakon što pogledate video do kraja, moći ćete sami odgovoriti na ova pitanja. Krenimo s osvrtom na klimatske nepogode, koje su se dogodile u tjednu od 16. do 22. listopada. Italija. Od 16. listopada Italija se suočava s neviđenim padalinama i strašnim poplavama. Na području Toskane u samo sat vremena palo je 100 mm kiše. Ovi ekstremni uvjeti uzrokovali su pogibiju čovjeka kojeg je odnijela poplava. Posebno je pogođen grad Siena. Voda je poplavila željezničku stanicu i podzemne prolaze pretvorila u burne rijeke. Poplave su oštetile domove i poslovne objekte i zablokirale mnoga vozila. U regiji Ligurija za nekoliko je rijeka proglašen crveni stupanj upozorenja. Ceste su bile blokirane poplavama i srušenim stablima. Dana 18. listopada u blizini grada Sorrento u regiji Kampanja voda je nahrla iz planina, donoseći sa sobom blato kao i vulkanski plovučac, i blokirala državnu cestu 163 u općini Amalfi. Sljedećeg dana na otoku Stromboli kiša je također uzrokovala lahar koji je pogodio selo Ginostra. Velike gromade ozbiljno su oštetile kuće. Mještani su ostali bez struje. 19. listopada u općini Botteggino di Zocca voda je došla do drugih katova zgrada, a neka su područja potpuno opustošena poplavama. U gradu Pianoro snažan potokodni automobil s ljudima. U njemu su bila dva brata. Nažalost, jedan od njih nije uspio preživjeti. Nitko ne pamti ovako razornu poplavu po krajini Bolonja. U glavnom gradu Bolonji izlila se većina rijeka i kanala, poplavivši veći dio grada. S noći s 19. na 20. listopada u samo 6 sati palo je više od 150 mm kiše, što je gotovo dvije mjesečne količine oborina. Stanovnici regije još nisu zaboravili razornu poplavu iz svibnja 2023. godine, ali ovaj put razmjeri katastrofe znatno su premašili prethodne. U pokrajini Catanzaro, u regiji Kalabrija, zabilježeno je nekoliko klizišta, a mnoge ceste su poplavljene. A 21. listopada u gradu Lemezia Terme, zbog jake kiše na dijelu nacionalne autoceste 280, iznenada se pojavila nekoliko metara duga rupa, koja se brzo napunila vodom i blatom. Automobil s ljudima upao je u rupu. Srećom, svi su se spasili. Francuska. Devastacija, uništeni životi, neviđene poplave. Tako su mediji opisali zastrašujuće razmjere klimatske katastrofe koja je od 18. listopada pogodila Francusku. Na skijalištu Croix de Bozon palo je šokantnih 866 mm kiše u roku od 3 dana, pri čemu je 73% te kiše palo u samo jednom danu. U gradu Annonay u nekim kućama voda je došla do stropa. I u općini Limoni stanovnici su bili zapaljeni brzinom poplave. Prema riječima očevidaca, u 9 ujutro nije bilo ničega. No sat vremena kasnije sve je poplavljeno. Voda je porasla 2 metra. 17. listopada u 6 departmana zemlje proglašen je najviši crveni stupanj opasnosti, što se je dogodilo prvi put u povijesti regije. Sve rijeke u pogođenim regijama izlile se iz korita. U akciji spašavanja sudjelovalo oko 3000 vatrogasaca i 6 helikoptera civilne sigurnosti. Ukupno je evakuirano više od 900 ljudi, od kojih se 25 našlo u toliko opasnoj situaciji da se do njih moglo doći samo zračnim putem. Poplave su uzrokovale odrone i zatvaranje cesta. Željeznička ruta između gradova Lyon i Saint-Étienne bila je blokirana, a vlakovi su bili otkazani nekoliko dana.
zovu ja Ashley. Ono što je počelo kao oblačni sustav u Atlantiku 18. listopada, pretvorilo se u oluju u roku od samo 24 sata. Meteorolozi ovaj proces nazivaju vremenskom bombom. 20. listopada Ashley je pogodila Irsku i Veliku Britaniju. U Sjevernoj Irskoj, zbog vremenskih uvjeta, otkazani su sportski događaji, uključujući finale nogometnog turnira u Armagu. U zajednici Aberdaron u Walesu zabilježeni su udari vjetra do 132 km na sat. Oluja je također donijela jake vjetrove i visoke plime u Irsku, prekinjuši trajektne i željezničke usluge. U zračnoj luci Dublin više od 100 letova je otkazano ili preusmjereno na druge zračne luke. U zračnoj luci okruga Kerry jaki vjetrovi spriječili su ljude da napuste zrakoplov nakon slijetanja. Putnici su morali čekati vrhunac oluje u zrakoplovu više od 4 sata. 20. listopada 53.000 domova ostalo je bez struje diljem Irske. Turska. 16. listopada dogodio se potres magnitude 5,9 u regiji Kale, pokrajina Malatija. Izvor seizmičkog događaja nalazio se na dubini od 9 km. Potres su se osjetili u 6 pokrajina, pa čak i u susjednoj Siriji. Epicentar je bio blizu mjesta gdje su se dogodila dva smrtonosna potresa 6. veljače 2023. Usmrtivši više od 50.000 ljudi samo u Turskoj, prema službenim podacima. Stoga ne čudi da su se ljudi jako uplašili kada su se zgrade počele tresti. Deseci ljudi su ozlijeđeni kada su u panici skakali kroz prozore. Mnogi stanovnici su u žurbi napustili svoje domove i ostali na otvorenom nekoliko sati, strahujući od daljih potresa. Ukupno je ozlijeđeno 249 ljudi, od kojih su 43 hospitalizirana. U pokrajini Lazig identificirano je više od 500 oštećenih zgrada, 20 ih je gotovo uništeno. Zbog sigurnosnih razloga, škole i druge obrazovne ustanove su privremeno zatvorene u pogođenim područjima. Nakon potresa u Malati događalo se oko 200 naknadnih potresa dnevno, od kojih je najjači bio magnitude 3,3. I sutradan, 17. listopada u pokrajini Sivas, dogodila su se 4 potresa zaredom u samo 10 minuta. Magnituda najjačeg udara bila je 4,7. Srećom, nitko nije poginuo. Kina. 18. listopada iznenadno klizište u selu Dangba u pokrajini Sichuan uništio je zgrade seoskog odbora i lokalne tržnice. Prema preliminarnim procjenama, obujam klizišta bio je oko 280.000 kubika i oštetio je više od 8 hektara usjeva. Srećom, zbog preliminarne evakuacije, izbjegnute su žrtve. Argentina. Katastrofa je 16. listopada ostavila kaos u nekoliko argentinskih pokrajina. Najteže je pogođena pokrajina La Pampa, gdje su stanovnici snimili slike tornada u blizini sela Puelen. I gradove Najko i Santa Rosa pogodili su pljuskovi i velika tuča, uzrokujući im značajnu štetu. Gruzija. Obilne kiše, vjetar i snijeg prouzročili su ozbiljnu štetu u nekoliko regija u zapadnoj Gruziji. U lučkom gradu Poti katastrofom je pogođeno oko 300 obitelji, od kojih su neke bile prisiljene napustiti svoje domove. Nevrijeme je oštetilo dalekovode, a poplavljena su dvorišta i prvi katovi zgrada. Tornado od 9. listopada oštetio je krovove na 30 zgrada. Osim toga, oluja jačine 6 uništila je dio obale. U gradu Čorocku česte su preplavljene i mostovi su oštećeni.
U regiji Adžarija snježni pokrivač je dostigao 20 cm. U selu Čačkati su se intenzivirali procesi klizišta, zbog čega je nekoliko obitelji moralo biti evakuirano. Uragan Oskar. Devetnaestog listopada uragan Oskar prve kategorije stigao je do otoka Gran Inaqua na Bahamima, a sljedećeg dana do istočne Kube. Oskar je donio do 380 mm oborina i vjetar brzine 120 km na sat. Najmanje 6 ljudi poginulo je u pokrajini Guantanamo. Naime, niti jedan od prognostičkih modela nije predvidio da će Oskar ojačati do razine uragana, što je mnoge iznenadilo. Na prvi pogled, prema mišljenju prosječnog čovjeka, Oskar ne predstavlja značajnu prijetnju. Ali stručnjaci su obratili pozornost na jednu značajku. Postao je najmanji zabilježeni uragan s poljem vjetra od samo oko 9,5 km u promjeru, dok je ovaj parametar obično mnogo puta veći. Službena znanost do sada nije dala objašnjenje za ovu anomaliju. No, možda su ovo tek prvi znakovi novog fenomena koji su prije godinu dana opisali znanstvenici na konferenciji Globalna kriza, Amerika na raskrižju. SAD. Rekordne padaline, koje su počele 19. listopada, rezultirale su katastrofalnim poplavama u Roosevelu u Novom Meksiku. Zbog velikih poplava rijeke Spring, poplavljen je središnji dio grada i okolna područja. U jednom danu palo je 147 mm kiše, što je gotovo 4 puta više od prosječne količine oborina za cijeli mjesec listopada. Ova je količina kiše postavila rekord u cijeloj povijesti promatranja od 1901. godine. Noću se situacija naglo pogoršala. Voda je brzo porasla, poplavivši kuće, trgovine i ulice. Spasilačke službe hitno su evakuirale oko 300 ljudi, od kojih je 38 hospitalizirano. Neki su stanovnici morali čekati pomoć na krovovima svojih automobila, koji su bili gotovo potpuno pokriveni vodom. Roosevelt se je našao u potpunoj izolaciji. Ceste u gradu izvan njega bile su poplavljene, a lokalna zračna luka privremeno je otkazala sve letove. Unatoč naporima spasilaca, dvoje ljudi je poginulo. Porast klimatske katastrofa sve očitiji. No, mnogi se prema toj činjenici i dalje odnose s nepovjerenjem ili čak ravnodušnošću. Zašto je to tako? Odgovor leži u činjenici da se našim mišljenjem manipulira. Kad se suočite s informacijama o katastrofi ili čak postanete njezin očevidac, čini vam se da shvaćate da se nešto zastrašujuće događa s klimom. Ali trikovi autoritativnih medija i stručnjaka potiču vas da situaciju doživljavate kao nešto obično. Često nam se podaci prezentiraju na takav način da stvaraju dojam manje prijetnje nego li ona jest. Primjerice, umjesto uobičajenog mjerenja količine oborina u milimetrima, u posljednje vrijeme u vijestima se sve češće iste iskazuju centimetrima. To vizualno omekšava razmjere katastrofe za 10 puta. Osim toga, u člancima se nakon opisa samog događaja redovito daje napomena da su se slične situacije već događale. Kao rezultat toga, opasnost od ovog događaja je izglađena, a informacija obezvrijeđena, jer, kao što znate, početak i kraj se pamte u tekstu. A ozbiljnost posljedica kataklizme pripisuje se nemaru odgovornih i nedostacima komunalnih službi. Ali formiranje ispravnog mišljenja o klimi samo je vrh ledenog brijega. Iza toga se kriju puno dublje manipulacije koje potpuno zamjenjuju našu percepciju svijeta. Oni koji stoje iza ratova, terorističkih napada, pucnjava u školama i oživljavanju nacizma, manipuliraju umovima mentalno zdravih ljudi poput marioneta, stvarajući svjetske tragedije našim vlastitim rukama.
Dokumentarni film The Impact rasvijetlio je sve te zločinačke spletke i njihove autore. Nakon gledanja ovog istraživačkog filma vidjet ćete svijet onakvim kakav jest i odagnati sve iluzije. Ova istina je šokantna, ali će pomoći u razumijevanju svih uzročno-posljedičnih veza onoga što se događa u svijetu i osvijestit će vas o tome što će se dogoditi u bliskoj budućnosti.